posebni izvjestitelj UN-a za ljudska prava, gospodin Felipe González Morales, izvijestio je u Sarajevu jučer kako ima pouzdane informacije da hrvatska policija zlostavlja i prisilno vraća migrante u Bosnu i Hercegovinu. Što to znači i za Hrvatsku, ali i za način na koji je MUP do sada pristupao toj temi, pitamo ju sljedeću današnju gošću, to je gospođa Sara Kekuš iz Centra za mirovne studije. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Visoki posebni izvjestitelj Ujedinjenih naroda. Poprilično konkretna adresa s koje se upire prstom u hrvatsku policiju. Apsolutno. Nažalost nije prva. Međutim, zaista smatramo da je ovo zaista previsoka funkcija da bi se optužbe koje pristižu za Republiku Hrvatsku mogle i dalje ignorirati. Nažalost je i gospodin Felipe González Morales također potvrdio sve ono o čemu mnoge organizacije i institucije, kako domaće, tako i međunarodne, upozoravaju već pune 3 godine. Međutim, i dalje je pitanje hoćemo li vidjeti bilo kakve pomake, odnosno promjene u Hrvatskoj. Zanimljivo je u toj izjavi nekoliko zaključaka koje je on izveo. Jedan od njih je da ovakav pristup hrvatske policije, koji osim što je sa humanitarnog aspekta dvojben, je po njemu jedan od katalizatora šverca ljudi. Uh-huh. Tako je. On je u svom izvještaju, zapravo, to jest obraćanju, naglasio kako ne samo da ovakvo ponašanje ne odvraća ljude od pristupa teritoriju Europske unije, već da zapravo dovodi do bujanja kako krijumčarenja, tako i općenito organiziranog kriminala. I to je, nažalost, ono na što mi već zaista dugo upozoravamo. Dokle god ne postoje otvorene granice i dokle god se ljudima priječi pristup traženju azila i onemogućuje njihovo temeljno ljudsko pravo, do tada će, nažalost, ljudi se okretati posljednjem izlazu, odnosno krijumčarima, kao zadnjoj nadi u putu prema Europi, odnosno prema zemljama koje će biti u stanju im pružiti adekvatne uvjete i adekvatnu zaštitu. Da pojasnimo gledateljima, da ne bi sad ostalo visiti u zraku, što je po vama definicija tih otvorenih granica za migrante? Mnogi će vam onda reći, pozivate li vi da mi prestanemo braniti hrvatske granice? Pa mislim da potrebu za branjenjem hrvatskih granica nema, jer nismo u nikakvom stanju rata, tako da definitivno mislim da obrana granica nije pravi termin, mada ga svakodnevno slušamo. Mislim konkretno na to da osobama na samim graničnim prijelazima bude omogućeno traženje zaštite. I da onim osobama koje, nažalost, zbog okolnosti bijega iz vlastitih država nemaju putne isprave, nemaju vize koje im omogućuju legalan ulazak, takvim osobama mora biti omogućeno da na bilo kojem graničnom prijelazu zatraže zaštitu, pa isto tako i u dubini teritorija ako se tamo zateknu, kako bi mogli pristupiti samom sustavu azila. U praksi što se događa ako netko na hrvatskoj granici dođe do graničnog policajca i traži zaštitu? Pa samo mu zapravo lijepo kažu da se okrene ako naiđe na takav tretman. Nažalost, po onome što vidimo iz zaista brojnih svjedočanstava, situacija je takva da osim što se događaju nezakonita protjerivanja, ona su vrlo često popraćena i nasiljem, i sam povjerenik UN-a je to potvrdio još jednom u svom izvještaju i napomenuo kako vrlo često to uključuje premlaćivanje ljudi palicama, da također to znači da se ljude skida do gola, da to znači da ih se tjera da bosi hodaju natrag na bosanski teritorij. A nažalost, po nekim informacijama koje su, recimo, od Srpskog komesarijata za izbjeglice stigle do nas proteklih tjedana, u nekim slučajevima čak govorimo i o ozbiljnim oblicima torture, kao što je slučaj mučenja maloljetnika elektrošokovima. González u izvještaju kaže i da je poseban problem to što je na putu migrantskom 20% djece najmanje. Tako je, on je istaknuo kako je samo u Bosni zapravo 20% djece, a trećina njih da su zapravo maloljetnici bez pratnje. I to su zapravo, oni su najugroženija skupina koju na ovom putu nalazimo, jer upravo kao što i sam naziv govori, to su djeca koja nemaju adekvatnu pratnju roditelja ili skrbnika i koji su tim više izloženi
izloženi svim mogućim oblicima nasilja i zlostavljanja. Ono što nažalost vidimo kako u Bosni i Hercegovini, tako u Hrvatskoj, ali i mnogim drugim zemljama, ne postoji zaista adekvatno bavljenje tom skupinom i podrška koja je toj skupini potrebna kako bi u potpunosti ostvarili prava koja zaslužuju. S druge strane, ministar unutarnjih poslova Davor Božinović obično na ovakve izvještaje, iako su oni do sada uglavnom dolazili sa nižih razina, odvraća da je riječ o lažima koje su provjerene i dokazano neistinite. Da, čak prošlog petka je u izjavi za medija servis, ako se ne varam, izjavio kako je velika većina takvih optužbi zapravo fake news. Međutim, ono što se mi u tom trenutku pitamo, ako je to velika većina, to zapravo je ujedno i priznanje ministra da postoji manjina slučajeva koji dokazano jesu zaista slučajevi nasilnog protjerivanja, odnosno nezakonitog i nasilnog protjerivanja. Pa ono što nas zanima je zapravo zašto informacije o tome nisu došle do javnosti, zašto ne znamo za te slučajeve i zašto odgovorni nisu sankcionirani. Jer odgovor nekoga koji je uvjeren da svi policajci postupaju upravo onako kako treba bi bio vjerojatno, mi smo provjerili, nema ništa sumnjivo. Tako je. Međutim, ono što i dalje, nažalost, izostaje su konstantno, znači, učinkovite istrage kojih nažalost nema, o kojima nikad nismo informirani i koje nažalost u mnogim slučajevima smo svjedočili da se nisu provele. Vi ste već dugo vremena zapravo poprilično angažirani i na tome da ukažete na ove probleme vezane za tretiranje ljudi koji su se našli u potpuno bezizlaznoj situaciji. Međutim, slučajno ili ne, nakon toga ste u jednom periodu bili dramatično onemogućeni u tome da radite na onome što vam je također u fokusu, a to je integracija tražitelja azila. Kakva je trenutno situacija? Pa mi i dalje, sad već više od godine dana, nemamo pristup prihvatilištu za tražitelje azila. Međutim, mi smo se prilagodili novonastaloj situaciji. Mi naše integracijske aktivnosti provodimo van samog prihvatilišta zajedno sa našim volonterima. Međutim, što to znači, naravno, u praksi? To znači u praksi da zapravo u našim prostorijama i drugim prostorijama po gradu koje su javno dostupne organiziramo naše aktivnosti i dalje radimo sa njima tečajeve jezika, pomažemo im u učenju. Također radimo na informiranju njih o hrvatskom društvu i kulturi. Međutim, apsolutno je evidentno da svako naše istupanje medijsko, poput i ovog današnjeg, bez obzira na to koliko dokaza i tuđih također potvrda stoji iza toga, znači da ćemo i dalje biti na udaru i da će se na nas gledati kao na nekog ko napada policiju, a ne ono što zapravo pokušavamo, a to je da se zaista provodi vladavina prava u Hrvatskoj i da se poštuju ljudska prava kako naših građana, tako i onih koji pokušavaju doći do zaštite ovdje. Za kraj, kakva je trenutna situacija uopće sa integracijom tražitelja azila, onih koji su dobili? Koliko to uspješno onda u konačnici ide u trenutku kada se neka obitelj nađe u situaciji da mora početi samostalno funkcionirati u Hrvatskoj? U Hrvatskoj, nažalost, i dalje već godinama ne možemo pričati o sustavu azila koji u potpunosti funkcionira. Puno je zaista napredaka koji su se dogodili, međutim i dalje ne možemo govoriti o adekvatnom uključivanju novopridošlih stanovnika u sve sfere društva i, nažalost, dokle god se to ne promijeni, nećemo moći tvrditi kako je integracija u Hrvatskoj uspješna. Naravno, tu su organizacije civilnog društva koje zaista rade velik posao i pomažu u tome, međutim, dokle god ne postoji zaista jako kvalitetna suradnja svih državnih, lokalnih, a onda i civilnih aktera, to neće moći biti ostvareno. Čekamo neku reakciju MUP-a na ovu izjavu posebnog izvjestitelja Ujedinjenih naroda. Gospođo Kekuš, hvala vam na gostovanju. Hvala vam.